U našem sljedećem razgovoru najavit ćemo još neke događaje, naravno u Matuljima, ali i spomenuti one koji su bili jučer s nama. U studiju su Goran Lučin, predsjednik zajednice sportskih udruga općine Matulji, i Jeni Šebelj, zamjenica načelnika općine Matulji. Sve ćemo pozdrav, dobro nam došli. Možda ipak da krenemo s onim što je bilo jučer. Dakle, jučer dvije godine za redom, odnosno prošlu godinu su nisu dodijelile nagrade za sportaše, pa su jučer dodijeljene i za jednu i za drugu godinu. Pa evo, recimo, tko su evo, i najbolji sportaši u općini Matulji? Dobro večer vama i vašim gledateljima. Pa da, upravo tako, pošto prošle godine nije održana manifestacija, pa smo se mi odlučili da nije bilo u redu da izostavimo i one laureate koji su zaslužili da ih se nagradi u protekloj godini. Tako da smo jučer imali izbor sportaša za 2015. i za 2016. godinu. Tako da je u 2015. godini sportašica općine Matulji bila Alesija Bučković, tenisačica, članica teniskog kluba Rukavac. A sportaš godine za 2015. bio je gospodin Andrej Kosmač, on je član motokluba Matulji Racing. Za najbolju žensku ekipu su proglašene odbojkašice odbojkaškog kluba Matulji 2004. Za zaslužnu sportašicu, znači to je kategorija koja, znači za iznimne rezultate onih natjecatelja koji ne djeluju, koji žive na području općine, a članovi su nekog kluba koji je van općine. Tako da smo tu imali Ivonu Tubić, karatisticu, članicu karate kluba Opatija, i moja malenkost. Ja sam kao član karate kluba Sokol iz Splita bio zaslužni sportaš za 2015. godinu. Za 2016. godinu imali smo također najbolji sportaš općine bio je gospodin Mladen Sigurnjak, on je član autokluba Učka Sport. U kategoriji najbolje sportašice nismo imali te za 2016. Ali u kategoriji najbolje ženske ekipe je Picado klub, znači senjorke Picado kluba ADM. One su bile vice prvakinje Hrvatske lige i vice prvakinje kupa seniorskog. A za najbolju mušku ekipu su proglašeni naši konopaši. Oni su već četvrtu godinu za redom prvaci Hrvatske. Za zaslužnog sportaša proglašen je Krešimir Kozina, naš proslavljeni rukometaš, koji je prošle godine bio član reprezentacije Hrvatske seniorske, koja je bila treća na Europskom prvenstvu u Poljskoj. A zaslužna sportašica bila je opet Ivona Tubić, isto članica karate kluba Opatija. Ona je bila i članicom ženske karate ekipe koja je proglašena za prošlu godinu ekipom godine od strane Hrvatskog olimpijskog odbora. Evo, to je ukratko laureat i oni najjači. Dakako, bile tu još i podjela za perspektivne sportaše, to su oni najmanji sportaši, članovi naših klubova koji će kroz sljedećih 5 do 10 godina stasati u prave seniore koji će onda stvarati seniorske rezultate. Evo. Niste zaboravili ni slavnog, možemo reći, matuljskog rukometaša koji je, nažalost, prošla godina izgubio život. Tako je, posthumno je dodijeljeno nagrada za životno djelo i promociju sporta općine Matulji. Nagrada je dodijeljena pokojnom Zvonimiru Lenžeru za izniman doprinos sportu u Matuljima. On je prije 5 godina pokrenuo rukometni klub. I pokrenuo biti cijeli taj rukometni svijet koji se sad događa u Matuljima. Evo, ja ću samo reći da upravo zahvaljujući i dvorani koja je izgrađena, sad imamo stvarno sjajne uvjete za razvoj sporta. Evo, i sami radite sa mladima, sa djecom, dakle karate vodite. Koliko evo sad su ti uvjeti evo, i pomogli da se što više djece uključuju u sport? Pa je, stvarno moram tu pohvaliti općinu. Od kad smo napravili tu dvoranu, stvarno smo dobili jedan centar sporta u općini gdje djeluje skoro polovica klubova koji su članovi zajednice sportova i tu imamo preko 400 djece koja svakodnevno trenira svaki dan od 4:30 popodne do 11 na večer. Termini su puni,
klubovi rade punom parom. I nema stvarno razloga da kaže neko da nema uvjeta i da ne može ići. Dakle, i mogu stvarno, svi. Stvarno je. Evo, ja moram preći na drugu temu jer nam vrijeme tako brzo ide, imam puno toga za reći. Naravno, uz dvoranu je napravljen i amfiteatar. Amfiteatar će biti mjesto velike jedne milenijske fotografije koja će, evo, Šime Strikoman će uslikati, dakle, točno u podne, ako se ne varam. Tako u je. Subotu. Točno u podne, dakle u subotu, 25.2. na sam dan općine. Znate da je dan općine uvijek vezan za pusnu subotu, tako da uvijek pomični imamo datum. Pomični datum koji je vezan uz dužinu trajanja pusta, ali ono što je sigurno da je uvijek najveseliji na našem danu općine i da zaista svi se ugodno provedu i zabave, zato se uvijek svi vraćaju. Osim zvončarske smotre imamo i tu jednu novinu, tu jednu posebnost, a to je milenijska fotografija Šime Strikomana koja će biti točno u podne. Dakle, svi su pozvani da budu dio te fotografije jer će uz, dakle, zvončarske skupine koje će ocrtati zvona, tri zvona koja su simbol općine Matulji. Dakle, bit će jedan krug gdje se mogu svi malo ugurati, tako? Tako je, mi već, evo, ima dovoljno mjesta, amfiteatar je velik. Ima dovoljno mjesta, već danas su iscrtani prvi obrisi. Znači, nekako već dugo dogovaramo sa Šime Strikomanom tu milenijsku, evo sad su ti prostorni uvjeti zadovoljeni. Dogovorili smo nekako da bi najbolje bilo da to bude grb općine Matulji. Glavna centralna tri zvona namijenjena su zvončarima s područja općine Matulji kao zone za smjestice, a znači ta cesta koja ih dijeli, unutra idu svi naši dragi gosti, naši dragi susjedi, susjednih općin zvončari, svi naši zvončari koji dolaze iz zemlje i inozemstva i koji će biti na zvončarskoj smotri. Rub čine maškare koje će se isto tako naći na zvončarskoj smotri, a onaj vanjski prsten, dakle svi koji posjete zvončarsku smotru, svi naši pusni ljudi. Zato je ovom prilikom pozivamo svih, posebno zvončare, one od 2 do 92, da budu na ovoj milenijskoj fotografiji. Dakle, zvončari koji će biti na smotri bit će obučeni, a svi oni stariji mogu staviti facol, neku pusnu rožicu i biti dio te centralne slike. Nakon fotografiranja slijedi ono što, evo, mnogi godinu dana čekaju, a to je velika zvončarska smotra, jedinstvena na širem području gdje se u biti, evo, može vidjeti ta razlika zvončarskih skupina. Ne predstavljaju se samo iz naše općine koja zna se, ima ih najviše, već dolaze i mnogi gosti iz drugih krajeva. Tako je, zvončarska smotra kreće u 13 sati, njoj prethodi maškarane grupe, znači već u 12.30 kreću mitje maškare dječjega vrtića Matulji, mitje opatijske mažuretkinje, naše maškarane skupine Vajk Paritjani, Zijac Ostan, Sati Pit i Mučićeve maškare i već od 1, znači, nastupaju zvončari. S područja općine Matulji nastupit će, evo, Munski i Žejanski zvončari, Brgujski, Brežanski, Vlahov Breh, Korinsko i Ferlanski. Evo, tu su i naši susedi, Halubajski zvončari, Zametski, Grobnički, Dondolaši i Kukuljanski. Iz Istre nam dolaze Sovinski pusti i Ćićski zvončari, iz Đakova, Đakovačke buše, iz Slovenije Vrbiške Šime i Koranti koji uvijek su tu na zvončarskoj smotri. I isto tako ove godine dolaze crnoluški pesnik iz Crnog Luga i Didi iz Kamešnice Kocinja. Jer tako to da, je ujedno i nova grupa koja se još nije pokazala u Matuljima. Tako je, Didi iz Kamešnice Kocinja i crnoluški pesnik još nikad nisu bili na našoj zvončarskoj smotri, pa evo, veselimo se da i njih vidimo. Tako da mislimo da će sve 18 zvončarskih grupa, je sve ukupno negdje oko 2000 sudionika, od toga više od 1000 zvončari. Očekujemo negdje oko 5000 gledatelja kao i uvijek, tako da mislim da će se svi odlično zabaviti. Sve traje tamo negdje do 5 popodne, 5:30, mislim da će nas ovaj put i vrijeme poslužiti. Evo, imamo prilike vidjeti, čini mi se, iz prošlogodišnje, ako se ne varam, smotre. Dakle, sami zvončari kreću, dakle, od željezničke stanice, spuštaju se centrom
I evo, to je prilika, dakle, na toj nekoj ruti biti. Evo, molim ujedno i kolege fotografe da malo puste mjesta za gledatelje, da oni vide, da obično znaju se svi nagurati, ali imaju velike objektive, mogu malo stati dalje. Ali važno je, evo, spomenuti, s obzirom da se sve odvija u centru Matulja, promet tog dana će biti malo izmijenjen, odnosno od kada se cesta zatvara i kojim putevima, dakle, se mogu kretati. Dakle, promet se zatvara točno u 12.30, sve se može, međutim, u Matulje možemo doći zaobilaznim putevima sa svih strana, tako da nema straha da će biti nekakav prometni čep. Evo, ono što smo možda zaboravili reći, da zvončarsku smotru vodi poznati dvojac, Mario Lipošek Batifjaka i Nina Dukić, zabavljat će, evo, Mauro Staraj i La Banda, Maestral u šatoru, bit će bogata ponuda svih pusnih delicija i u centru, u svim lokalima i po svim mjestima, dakle po svim lokalima na području općine Matulje, tako da pozivamo evo svih da provedu ovu subotu već od ranog jutra pa do na večer u Matuljima. Ipak recimo da i vi sutra, s obzirom da se sve odvija više manje što se tiče maškara i zvončara u subotu, sutra imate evo i proslavu Dana općine sa jednom svečanom sjednicom. Prilika je to nagraditi također zaslužne koji su u protekle godine evo dali svoj doprinos. Možemo li, evo, ja mislim da imamo još toliko vremena i reći tko su dobitnici, ili znaju li oni, ili ćemo to ostaviti za tajnost? Da, znaju. Dobro, onda možemo reći. Tako, evo, prethodi, znači sutra svečana sjednica općine Matulji, na njoj se dodjeljuje nagrada za životno djelo. Nagradu za životno djelo ove godine dobiva Cvetko Doričić Rado za područje kulture. On je dao značajan doprinos na očuvanju te glazbene baštine, posebno Žejana. Tu je Bruna Varljen za uspjehe u razvoju društvenih odnosa, unapređenju gospodarstva. I isto tako Udruga liječenih alkoholičara općine Matulji, koji evo zaista već dugi niz godina uspješno rade na dobrobit evo brojnog stanovništva. Nadam se da smo sve rekli, ako nismo, neka potraže sve na internetu, jer danas internet je izvor informacija za sve ono što želi neko detaljnije malo doznati. Jedino, evo, još jedan put ćemo ponoviti što se tiče prometa, dakle u 12.30 se promet zatvara do 18.00. Promet je zatvoren. I evo, ali na radost svih onih koji će biti tamo, tako da neće biti problema. Tako, i pozivamo svih da budu u općini Matulji u nedjelju, kad idu Mučićeve maškare, na pusni ponedjeljak, na pust, kad svi naši zvončari obilaze po svojim mjestima, pepelnica isto tako paljenje pusta. Evo, ovo je prilika da ih pozovemo da sve gledatelje da budu s nama. Najbolje da iznajme neku sobu, apartman ili nešto, ostane malo duže u Matuljima. Preselite se u općinu Matulji. Hvala vam lijepo što ste bili naši današnji gosti. Želim puno uspjeha, prije svega dobro vrijeme, nam je to najvažnije. Da, mislimo da će biti, da će nas i vrijeme pratiti. I hvala vam na pozivu. Hvala vam.